Pozdrav, dragi naši gosti, hvala vam što ste dio ovog podcasta ispred Raiffeisen banke. Kroz cijeli ovaj projekt jako puno pričamo o inspiracijama, o strašću za određenim projektima, za poslom koji rade. Evo, Korina, što tebe inspirira? Pa, mene inspiriraju stvari ljudi koji izađu iz svoje zone komfora, koji isprobavaju nove stvari u životu i u stvari ostaju na tom nekom putu, iako su našli na neke prepreke, možda nisu se zadeli ili tako. Pa to bi rekla, evo, na primjer u svakodnevnom životu. To mogu biti, ne znam, priče nekih mojih prijatelja, nekih kolega. Na primjer, počeli su trenirati novi sport, iako, eto, nisu do sada. Na primjer, otišli su na neko putovanje koje je egzotično, zanimljivo, nije standardno. Ili, evo, sa poslovne malo strane, kad čujem da je neko smislio novo rješenje nekog problema, možda našao bolji način, brži način, nešto unaprijedio. Mislim da su to te neke manje sitnice koje bi trebali mi da nas bolje motiviraju u stvari. Nego, ne znam, da gledamo, evo, neke sportaše, neke političare ili povijesne osobe. To su vjerojatno neki uspjesi koje rijetko da ćemo ostvariti. Pa onda treba svakodnevnim sa tim nekim sitnim stvarima motivirati da se ide dalje. Druge oko nas, što možemo napraviti. Što bi ti rekao? Pa, ja se osobno inspiriram kad kroz interakcije s drugima, odnosno trudim se napraviti okolinu, svijet oko sebe boljim. U osobnom smislu to je kroz interakcije s drugim ljudima, što je biti najvrijednije što imamo u životu, a u profesionalnom smislu to je kroz, ajmo reći, olakšavanje svima oko sebe, međusobnu suradnju i rad, da napravimo svijet oko nas boljim. To me baš inspirira. Tako da, rekao bih... Imaš li neki trenutak baš u svojoj karijeri i poslu ili nešto što je bilo full inspirativno? Pa, imam. To su uglavnom nekakvi trenuci, oni istine, moment of truth, kad kroz interakcije s nekim drugim ljudima shvatiš koliko su neki ljudi ili inspirativni ili motivirajući, koliko biti ima dobrih ljudi oko nas koji su spremni pomoći, pružiti ruku, pogotovo mlađim kolegama, da savjet kad u biti ne su još zeleni, jel? Dakle, inspiracije, bilo ih je puno. Sad da ne ističem, ali uglavnom kroz moje mentore u nekakvim trenucima koji su bili ključni za karijeru, jedan pravi savjet kako ti u biti cijeli život okrene na bolje, jel? Ili... Kako se ohrabriti ti pitat? Kažeš da to si vjerojatno tek nakon skužiti da su bili inspirativni, nakon što ste dali neki savjet, dosta ti je strah prije. Tad si rekla, ili tad si rekao to i bio si u pravu. I hvala ti na tome. Tako. Kako su ljudi pitati, to je najteži dio. Kako bih rekao, otvoriti se za povratnu informaciju koju možda nećeš htjeti čuti. I onda kad je čuješ i razmisliti i uvažiti je, to je teži dio. Korina, kako je izgledao tvoj neki put od studentskih dana ili možemo se čak vratiti i u srednju školu, kako si došla do danas tu gdje jesi? Pa evo, ako ćemo se već toliko vratiti, nekako u srednjoj školi uvijek mi je bila primarna matematika. Išla sam u opću gimnaziju, ali uvijek sam naginjala prema toj nekoj prirodoslovnoj strani i odlučila sam upisati fakultet, znači prirodoslovno-matematički fakultet, smjer matematike. I moram priznati da je preddiplomski bio dosta težak, dosta je učenja iziskivao, pogotovo kad su rokovi, kad su kolokvi, tad je bilo, ne znam, neko te zove negdje, moraš ići, kao, ipak ne budem išla, hvala moram lijepa, učiti, ili joj, bit ću samo kratko. Pa meni je to iskreno malo teže padalo, jer sam dosta društvena osoba, ali eto, nekako mi je cijelo vrijeme bilo u glavi da će se to isplatiti, da u stvari mogu to i da kad završim da ću naći dobar posao, bit ću financijski stabilna i u stvari ostvariti neke svoje želje. I onda sam, kad je završila taj preddiplomski, upisala diplomski, to je bila financijska i poslovna matematika. U stvari
to je onda, taj smjer je dosta vezan uz financijsku industriju, uz banke, pa sam i krenula tražiti posao. Već je bilo malo lakše, nije trebalo biti toliko učenja. I eto, slala sam obe i zaposlila sam se u Raiffeisenu, kao student, u stvari. I od tuda je sve krenulo. I od tud sam ostala. Krenula i ostala. Da. Kako je tvoje putovanje izgledalo? Slično. Slično počelo. Ako se ne varam, isti faks, jel tako? Ista je pozadina akademska. Kod mene to počelo možda još malo ranije u osnovnoj školi, ta crta za matematiku kroz ona državna natjecanja i sve manifestacije. Oni koji više naginju učenju nego sportu. Kroz osnovnu školu, kroz srednju školu, poslije i na fakultetu. I onda negdje na na fakultetu, na preddiplomskom studiju sam se učlanio u studentsku udrugu e-student i kroz tu u biti dobio nekakvu želju za se uključiti malo i poslovni svijet. Uz obveze koliko fakultet dozvoljava, kroz nekakve projekte, a onda poslije i kroz prakse u bankama, jel? Sam stekao iskustvo tijekom fakulteta, pa onda kad mi se svidjela ta analitička pozadina, analitički poslovi, vidio sam da se to u biti poklapa i sa nekakvim interesima osobnim, to je bilo to. I onda smjer išao, jel, kak je već išla karijera. Ali dosta se tog može vidjeti zapravo onak već na fakultetu, pogotovo ako imaš projekte nekakve dodatne ili inicijative sa strane. Kad ste već oboje imate tu pozadinu, što biste rekli onak, s obzirom da ne bi rekao neki, onako podosta ljudi možda ima averziju prema matematici i taj tom sferom predmeta, koja je ključna vrijednost poznavanja ili recimo razumijevanja matematike, recimo ima li nešto što je ili u razmišljanju da vam je doprinijelo ili na koji način šta možda onda vas čini drugačijim i zašto bi bilo korisno izučavati, dosta ljudi se to ili ne da ili im je teško ili ne znam. Pa mislim da dosta ljudi ne razumije u stvari šta bi značila matematika kojom se mi bavimo. Primjer, ova u srednjoj školi čisto razvijanje nekog, ajmo reći malo slabijeg logičkog razmišljanja, pratit će neka pravila i eto, malo da se u stvari zakopaš, tamo zagrebeš po površini. Okay. I onda kad dođeš na fakultet, u stvari je većina učenja da drugačiji način riješiš probleme. Ja mislim da nakon našeg fakulteta da ćemo mi pristupiti nekom rješavanju problema na drugačiji način nego drugi ljudi. Mislim da je to u stvari najvažnija stvar koju možemo prikupiti. Se slažeš? Slažem se, da vještina prevođenja poslovnog problema u analitički problem je zapravo srž matematičkog obrazovanja akademskog. A što se tiče ove averzije koju ljudi imaju, pa ja se bojim da to proizlazi iz naših osobnosti, karaktera. Nekog više zanimaju brojke, pokušava shvatiti suštinu stvari, nekog više društveni i jednostavno se tu razlikujemo. Koliko, mislim, ti si spomenula da voliš kad su ljudi i da te to inspirira, kad izlaze iz nekakve zone komfora ljudi, kad rade neke stvari koje možda se od njih ne očekuju. Koliko, recimo, danas u tvom poslu i stvarima koje radiš, koliko te često gura posao izvan te nekakve zone komfora? Pa prvo mislim da je u stvari bitno šta ti smatraš da je zona komfora. Ja sam neko ko smjesna da sam mlada zaposlenica i da će mi većina stvari biti nova, većina stvari ću morati naučiti i ne bi to htjela sebi uzimati kao neki izlazak iz zone komfora. Tako da u stvari pristupam bilo kakvom novom problemu, bilo kakvom novom zadatku sa nekom dobrom pripremom, učenjem i opet znam da imam u timu ljude koje kada pitam nešto, zamolim ih za pomoć, da su tu za mene, što puno znači. A kada bi rekla da sam najviše izašla iz zone komfora, pa sad nedavno smo imali puno sastanaka i na tim sastancima su sudjelovali u stvari ljudi iz drugih nacionalnih banaka iz Hrvatske, iz Austrije, iz Slovačke i morala sam držati prezentaciju. I u stvari, evo reći, na tu neku stranu mi je možda bilo najveće izlazak iz zone komfora, ali rekla sam, to mi je dio posla, to se mora odraditi, pripremila sam se i eto, bilo je sve u redu. Na koji način se nosiš, recimo, kad se nađeš u nekim situacijama ili da te posao ili šef, kontekst ili šta god malo želi odvući u toj zoni izvan zone komfora, kako recimo ti pristupaš tome, koji ti je mindset
pristup promišljanju u tom smjeru? Je li ono prvo strong no, pa uvjeriš sam sebe, ajde, bit će dobro za tebe, ili ok, to ti je posao, moraš to odraditi? Koji je pristup? Ja sam navikao zapravo da je zona van komfora tamo gdje se događa rast. Odnosno, da tamo trebamo biti kao jednom nogom van. Kako pristupam tome? Pa, kao što sam rekao, onaj dio oko pretvaranja analitičkih. Ako je problem prevelik, razrežemo ga na manje. Ako se trenutno ne znamo snaći, možda ima neko ko zna. U našoj banci ima ljudi s jako, jako puno iskustva koji su čak od samih osnutaka banke, tako da uvijek ima nekog koga možeš pitati, ko ti može pomoći. I takva je kultura da se međusobno pomažemo. Tako da nijedan problem koji sam se dosta susreo nije bio nerješiv, samo je bio malo teži. Ajmo sad do možda jedno od najtežih pitanja. Kako biste petogodišnjaku objasnili što to točno radite? Evo, kad smo već pričali o matematici, data science-u i ostalim stvarima, evo, kako najjednostavnije objasniti što vi to zapravo točno radite? Da, prva. Možeš, ajde. Okay. Da probiješ led. Može. Pa, eto, znači, moj odjel, mi u stvari razvijamo neke modele, nešto računamo za kredite, kreditne kartice, ove tekuće račune ili tako. I u stvari su nam ti neki naši izračuni se koriste kasnije za računanje rezervacija. Rezervacije u banci su u stvari koliko novaca mi trebamo ostaviti sa strane kako bi slučajno pokrili neki gubitak. Naprimjer, da neki kredit se ne otplati ili, naprimjer, da se dijelom ne otplati ili da neko kasni s plaćanjem i da u stvari banka dalje tu ima neku sigurnost. I ajmo reći, većina našeg posla je u stvari da računamo koliko, eto, tog... koliko novaca, može desiti. I to isto, koliko se to često može desiti, koliko to očekujemo i koliko novaca bi trebali ostaviti. Ali u stvari, u principu, sudjelujemo dosta i s drugim odjelima, pa na primjer, pošto smo mi većinom matematičari u odjelu, ako njima treba nešto izračunati, njima ćemo pomoći. Ali opet, ako nama treba neka biznis strana, onda ćemo se njima obratiti isto kako bi vi ovo riješili, šta mislite, je li bolji ovaj primjer ili ovaj primjer. Što bi ti rekao? Moji petogodišnjaci imaju manji vokabular od ovoga. Pokušavam. Ovako, pomažem kolegama na poslu riješiti teške probleme uz pametne trikove na računalu. Tako mi objasnio data science, jer dalje od toga mislim da ne bi išlo. A sad možda za mrvicu starije, što su pametni trikovi na računalu? Pa u većini slučajeva su to nekakve naprednije tehnike analize podataka, odnosno vizualizacije podataka, testiranje određenih poslovnih hipoteza, priprema, ajmo reći, live vizualizacije, odnosno izvještavanje podataka, izrada programa, odnosno modela koji podržava automatsko odlučivanje u nekim procesima, sve što data science podrazumijeva i šire. I sad po novom i AI, odnosno large language modeli, gdje se oni uklapaju u naš posao. Organizacija u kojoj radite je velika. Ajmo se dotaknuti malo kulture, čisto da vidimo na koji način bi ona sad tim, recimo, mladima koji gledaju možda u tom smjeru, ne možda nužno samo sa PMF-a, već iz drugih perspektive nekih odjela, što bi onako istaknuli možda kao neku jednu stvar vezanu uz kulturu kompanije i te svakodnevne interakcije koje imate, da bi moglo rezonirati mladima ili im biti bitne? Pa, ja bih rekao, razina posvećenosti koju naša banka ulaže u baš mlade kadrove, odnosno nove zaposlenike, bilo kroz organizacijsku kulturu koja biti potiče inovativnost, međusobnu suradnju i želju za usavršavanje znanjem, kroz nekakve neprekidne nepresušne edukacije koje moramo prolaziti, usavršavanja na koje nas šalju, kroz to činjenicu da dobiju mentora u početku koji vodi brigu o njima da uče da se razvijaju i kroz mogućnost da preuzmu vlasništvo, odgovornost, ownership nad svojom karijerom. Tako da mladoj osobi koja se želi ostvariti u financijama, u bankarstvu, kod nas ima sve pretpostavke za razvoj uspješne karijere kao nekakav temelj. A sve u biti polazi od, htjeli mi ne htjeli, od mentora, tako da, i okoline koju ga podržava. Znači, čim se uđe u firmu, obratite pozornost s kim ćete i kako surađivati. Tražite, pitajte, nemojte se ustrašavati, pitat. Nekad je dobro
to nije dobro, nego uvijek je tako, barem mi mlađe generacije, challengeiramo status quo, odnosno nešto što se tako radilo od uvijek od prije. Znači to preispitivati, nešto novo, dati neku novu perspektivu i dinamiku u okruženju u kojem se nalaze. To ljudi cijene, iako generacijski boomeri, zoomeri, millennials i tako dalje, ovi jedni će reći da se očekuju sve na gotovo, ovako, postoji određeni onako kulturološki jaz među generacijama, ali u konačnici svi su izuzetno orijentirani na suradnju i pomoć, tako da to je nekako, ja bih rekao, glavna kulturna vrijednost u RBA. Ja bi još dodala nešto. Reci. Pa eto, ja od kad sam došla s prvim razgovorima u HR-u do upoznavanja kolega iz tima i cijelog odjela, nekako sam osjećala poštovanje prema sebi od početka. Od početka su svi bili ljubazni, nisu gledali, tu je neki student, šta sad, ne zna, ko zna koliko će ostati, ko zna kako on radi, ko zna kako znanje ima. Imam osjećaj da se moje mišljenje uvažavalo, da su mi se davali zadaci koji su u skladu sa mojim znanjem, mojim trenutnim godinama, tako da, eto, mislim da u stvari, mladi imaju tamo dosta poticaja za napredovati. Da se odmah nadovežem na to, kad već mladi ulaze, recimo, evo, baš u vašu organizaciju, kako da procijene da su fit? Kako da znaju da je to? Da su se kliknuli, recimo, sa firmom, na koji način si ti, recimo, procijenila ili skužila ili nisi možda, pa ideš i vidiš ili kako si pristupila tome? Pa, mislim da prvo posao koji radiš moraš i biti dobar u tome i moraš to voljeti. To znaš da ti je dobar fit. A s druge strane isto je naravno bitno koliko plaću imaš i koliko si u stvari financijski stabilan. Tako da kada se to negdje nađe u dobrom omjeru, mislim da u stvari znaš da si kliknuo sa poslodavcem. Evo, rekla bi to najbitnije, uz naravno odnose sa kolegama. Već si spominjao stvari koje RBA nudi da ulaže u mlade. Ima li još nešto što čini RBA dobrog poslodavca ili onako, koje su možda još neke ključne stvari koje se stavljaju na raspolaganje, osim super kolega koji brinu jedni o drugima, ali da je onako, recimo, bitno za razvoj osobe? Sad, ja bih rekao što je meni bitno, mada to možda za razvoj nekima i nije toliko dobro, fleksibilnost. Znači, fleksibilno radno vrijeme, mogućnost rada od doma. Pomaže jako uskladiti privatne i poslovne obveze i omogućuje nam tu ravnotežu privatnog i poslovnog za ostvariti. A što se tiče samog razvoja samo po sebi, u smislu vještina, odnosno znanja, imamo mogućnost pohađati jako puno edukacija. Bilo onih internih koje organizacija sama nam pruža, bilo vanjskih po našim željama, odnosno nekih konferencijama i događajima kojim želimo pohađati. Tako da tu se može što hoće, malte ne, po dogovoru, ali uvijek. Također ima i organizacija potiče bavljenje sportom, odnosno općenito well-being, multisport, sportske udruge, sportske igre, treninzi, pa ove radionice koje organiziraju i tako dalje. Tako da ima taj, ajmo reći, nemonetarni dio koji je podržavajući. I postoji, banka u biti ima dva dijela, ajmo to tako nazvati. To je dio koji vodi banku svakodnevno, organizacija svakog poslovanja i tako dalje, a ima ovaj drugi dio, razvojni dio. U tom razvojnom dijelu gdje se razvijaju novi produkti, nove usluge, novi web kanali, prodajni i tako dalje, po mom mišljenju tu se osoba može baš jako razviti. Znači, ovamo gdje dođeš možeš izbrusiti vještine, ali u ovom razvojnom dijelu tu učiš, tu svaki dan učiš, svaki dan nešto novo, novi projekti, novi izazovi i tako. Dosta nepoznanica. Jako puno nepoznanica, da. To je pretpostavka, ja mislim, u razvijanju nečeg novog. Ajmo se dotaknuti malo nekakvog eksternog impakta i utjecaja RBA koje općenito ima. Ima li tu nekih perspektiva kak nekome opet, možda ne petogodišnjaku, ali nekoj osobi koja možda nije upoznata toliko sa financijskim barem impaktom kojeg imate, kako ostavljate, ajmo reći, utisak na klijente, potrošače, društvo u cjelini, općenito? Fokusiramo se na mlađe ljude ili ovako općenito generalnu populaciju? Možeš i općenito, slobodno. Pa općenito, sad, da li da krenemo od pretpostavki financijskog sustava u Republici Hrvatskoj. Znači, RBA kao financijska institucija osnovana prije 30 godina kao banka
do sad kroz stabilno i uspješno poslovanje je omogućila financiranje potreba svojih potrošača. Mi smo tu zbog naših klijenata da njima omogućimo financiranje, transakcije, platni promet, sve one usluge koje su u današnjem životu nezamislive. Znači bez kreditne kartice, bez mobilnog bankarstva. Ja ne znam kad sam zadnji put išao platiti račun u FINU ili u poštu, tako da kroz te male stvari i onda konstantno unapređivanje takvih usluga, želje da budeš bolji, najbolji na tržištu, da su klijenti najzadovoljniji, kroz to biti radimo impact. Sad, da ne idemo one ekonomske pojmove razvoj gospodarstva. Nećemo sad na makroekonomiju toliko dirati. Ja bih htjela dodati ne sad ove poslovne strane, nego u stvari neku humanitarnu stranu banke. Prva stvar je da zaposlenici prije Božića dobiju u stvari neki popis udruga i kao što smo u demokraciji glasujemo i onda odaberemo koje udrugama ćemo podijeliti novce. U stvari, tako da dosta se novaca donira. A druga stvar koja mislim da je jako u stvari čini RBA dobrom kompanijom je korporativno volontiranje gdje zaposlenici imaju opciju 3 dana godišnje volontirati, naravno tijekom radnog vremena i to im je plaćeno. Mi smo, evo, moj tim i ja smo išli saditi drveće, ne znam, može se pomagati životinjama, može se negdje u nekim humanitarnim udrugama, pučka kuhinja i tako. Evo, pa bi rekla da je to u stvari. To se isto morate dogovoriti unutar tima ili može svako individualno kako može želi? Pa može svako, možem reći ja idem tada i tada, ali mislim, bolje je kad ideš sa negdje zajedno. Bolji efekt kad se radi grupno. Ajmo sad opet vratiti se na sve ove naše mlade ljude, talente koji kreću u nekakvu karijeru. Kad kreću u taj, ajmo reći, nekakav poslovni svijet, o čemu je potrebno voditi računa, šta da se gleda, šta da se promatra, ajmo čak možda pretpostaviti da možda ni ne znaju točno gdje će završiti. Jel? Pa, Evo. Koji su koraci? Pa, prvo, ako upišeš fakultet, vjerojatno upišeš nešto što voliš, što ti dobro ide. Opet, sa svakim fakultetom postoji veliki raspon poslova koji se može raditi. Pa, na primjer, može se možda s nekih kolegija vidjeti, ovo me zanima, ovaj dio mi je dobar, ovo mi se ne sviđa, ovo mi baš i ne ide. Pa probati onda u tom smjeru naći studentski posao. Mislim da je kao student početi raditi velika prednost. Općenito imaš puno veći proces prilagodbe. Kada se ti zaposliš prvi dan, odmah kreće puno više zadataka, obaveza. Ovo je lijepi proces prilagodbe da ti imaš dosta i mentora, imaš više vremena za učenje, stigneš i opet uz fakultet, zaradiš si novce. Pretpostavljam da je manji pritisak? Je. I općenito možeš vidjeti jel tebe to zanima. Naprimjer, tebi može se činiti neki posao, da, ja to želim raditi, dođeš i počneš raditi i kažeš, ne, meni se to ipak ne sviđa. Pa zato mislim da je opet kao student isprobati nešto, lakše vidjeti, ne sviđa mi se, neću više to raditi, otiću u nekom drugom smjeru, nego da potpišeš ugovor i onda, kad ćemo otkazati taj ugovor ili... Znači, testiranje i eksperimentiranje za vrijeme faksa. Pa eto, ja bi to tako. A opet, s druge strane, naravno, ako ti se taj posao svidi, ako želiš tu ostati, poslodavac isto vrlo vjerojatno će te htjeti zadržati. Tako da je to opet neki dobar put kada se kreneš raditi kao student i ostaneš. Imaš ti možda nešto za dodati? Apsolutno se slažem sa svime što je kolegica rekla. Često smo prisutni na različitim smotrama i događajima po fakultetima i ovako sajmovima dana karijera i toga. I onda tu već studenti mogu dobiti informacije o poslodavcu, o načinu posla, tako da i to isto također treba iskoristiti. Da se raspitaju, da vide gdje, kako se radi, koji poslovi. Najbolje je doći pitati, dobar dan, što kod vas rade matematičari, ekonomisti, pravnici, inženjeri, programeri i tako dalje. Skoro smo na svim ovim većim sajmovima, organizacijama, tim eventima, tako da iskoristite priliku i nek dođu i nek pitaju, ako ih zanima. Karijera, onako kad se kaže, zna se doživljavati kao floskula, a zapravo možemo gledati to kao nekakav svojevrsni poziv za sebe koji ipak želiš odabrati, želiš graditi sebe u tom nekom smjeru. Kako ste vi razmišljali o odabiru karijere, odabiru nekog svog puta? Imate li možda neke perspektive, savjete kako razmišljati o tome? Možda neko ko nije isprobao ili trenutno ne radi, možda se još uvijek traži, koji pristup proxy koristiti za taj dio? Da.
Ja mislim da je to dosta teško pitanje. Dosta mislim da to treba najbolje osoba prepoznati sebe, svoje mogućnosti, svoje talente, svoje želje i onda ići u skladu sa tim nekim zaključcima. Na primjer, evo kažem, ja sam odlučila želim se baviti matematikom, ali ja nisam znala šta je točno matematičar. Kad sam došla prvi dan na fakultet, nisam točno znala šta matematičar sve može raditi, ali tijekom i tih sajmova, i tijekom dosta kolegija, tijekom razgovora sa drugim nekim studentima, jednostavno počneš vidjeti kojim bi putem krenuo. I eto, meni se u stvari... Znači onda više iz perspektive posla i nekog smjera ili obuhvata aktivnosti koju ćeš raditi, a onda gdje to možda možeš ostvariti taj svoj put, onda malo tražiš, eksperimentiraš, testiraš i isprobavaš stvari. I vjerojatno prvih 5 do 10 godina nećeš znati što je to točno tvoja karijera, odnosno poziv. Nego tek nakon, kad gledaš nazad. Kad probaš, kad pogledaš, kad shvatiš, to je bilo to. Da, nije lako jer je izuzetno osobno. Neke anegdotalne priče, ali u suštini, ako si strastveno oko nečeg, što god to bilo da je to programiranje, društvo, jezici, vođenje, ako organiziraš društvo s petkom, svaku večer uspješ skupiti sve ljude, očito imaš neke organizatorske vještine i možda bi se dobro snašao u tome. Tako da, treba malo introspektivu nekako napraviti. S obzirom na vaša nekakva iskustva do sad, sve što ste prošli, biste li istaknuli i koje biste istaknuli nekakve karakteristike i mindset u različitim fazama karijere, ajmo reći, koji bi bio koristan mindset za mlade prije nego, ili taman prije nego što ulaze na nekakvo tržište rada, što se cijeni ili se vama možda pokazalo kao korisno ili što su kod vas možda cijenili? Jedno jedino, growth mindset, odnosno mišljenje da moraš biti bolji i sam sebe truditi, tjerati se da budeš bolji. Po meni je to jedini mindset koji bi trebao može garantirati uspjeh. Borba i neodustajanje. Koji sportaši i sve to što vidimo oko sebe, svi ljudi koji su uspjeli kroz tako naučili su baš zato što nisu odustajali od izazova, što kad nisu dobili posao koji su htjeli, koji im je bio posao iz snova, taj san samo nastavlja dalje, to je još uvijek san koji težimo. A kad dobijemo posao iz snova, onda je to samo posao. Da treba pokušati struditi se i rasti. U tom smislu kao ići dalje. Imaš možda neki savjet kako ga razvijati, ako još nisi krenuo? Growth mindset, internet, YouTube, knjige, stvarno ima hrpa toga. Sad da ne reklamiram malo, u knjižnicu, osobni razvoj i krenem predom. Nakon 5. knjige će već sve biti više manje iste. Znači, čitanje je jako dobar proksi za takve stvari. Idealno ako imaš nekog u svojoj okolini s kojeg možeš upijati, ko spuža, jel? Opet, mentor, aktivno dobar mentor, zlata vrijedi. Ja bi dodala još da se u stvari ne obeshrabe ako negdje pogriješe. Svi dok uče, griješe. Tako da, ako nešto misliš da nije ipak bilo dobro, bit će bolje neki drugi put, popravit će se. Što biste recimo savjetovala mladima koji možda svoju budućnost vide u vašoj industriji ili gledaju već, ciljaju možda ili prema financijama ili prema RBA, koji je nekako input za njih prije nego što dođu ili da dođu do vas? Mislim da u stvari ova financijska industrija treba dosta treba pratiti trendove, pratiti možda i vijesti. Općenito se dosta treba educirati jer, kao što je kolega rekao, imamo dosta veliki proces digitalizacije, općenito i svih poslovnih procesa, tako da svaki dan će doći nešto novo što trebaš naučiti. Trebaš biti spreman na to. Po meni u stvari konstantno učenje je bitno. Što bi ti rekao? Ako žele ostvariti karijeru u financijama i bankarstvu, slažem se, dosta čitati, vidjeti financijski se opismeniti, shvatiti što su proizvodi koji se nude, što zapravo prodaje ta industrija, odnosno kakvu uslugu nudi. I onda ovisno o pozadini, akademskoj ili afinitetima, bilo je to računalno programiranje, pa se orijentirati u tehnologije koje se trenutno koriste u razvoju, bilo da se radi o razvoju mobilnih aplikacija, web development, programiranju, ili eventualno ako su društvene pozadina, pa onda organizacija, prodaja, komunikacija i svi
tečajevi, certifikati, nekakve vještine koje mogu steći praksa, je nešto što isprobaš u praksi puno bolje nego nešto što se negdje pročito. Tako da kroz rad na nekim projektima, možda tijekom studija, također dobro iskustvo se tu može steći. Naravno, najbolje je studentska praksa, odnosno studentski posao, što je kolegica rekla. Neki isprobaju. I za sam kraj, koje vještine smatrate da će biti ključ, recimo, za budućnost? Ako, ajmo reći, to je jedna perspektiva i da svako kaže za sebe, što biste vi kod sebe voljeli razviti down the line, 5, 10, 15 godina? Tehnički korištenje umjetne inteligencije. Mislim da će to biti veliki iskorak, odnosno poticaj za povećanje produktivnosti. Ne u smislu da će nas zamijeniti, ili ja mislim da je ljudska inteligencija puno bolja od umjetne, što god novinski članci i naslovi pisali, ali znat koristiti, automatizirati neke poslove koji su repetitivni, određenu vrstu zadataka prepustiti AI-u, odnosno da odrađuje neke stvari umjesto nas, ko što većina nas ima nekakve uređaje doma koji su pametni pa nešto rade, pametni usisavač koji usisa i opet ti moraš poslije njega usisati, ali on odradi ove osnovne stvari. Mislim da ta umjetna inteligencija, možda ne odmah, ali 5-10 godina, ko što su društvene mreže promijenile naše društvo, tako mislim da će umjetna inteligencija promijeniti način na koji radimo kroz sad bližu budućnost, bih rekao. A društvene vještine, to je uvijek bilo i uvijek će biti. Znači, komunikacija, otvorenost prema drugima, iskrenost, integritet. Te stvari se cijene i one su te u biti ključne za uspjeh. A ovo je samo ono što ćete od 100% gurnuti do 110-120%. Pa, slažem se s kolegom, ali opet mislim da je on više malo išao u sferu našeg tipa posla. Da. Ali isto tako da će dosta poslova trebati puno veće znanje rada na računalu. Naprimjer, i općenito kod nas u banci neki procesi da se moderniziraju, trebaju se u stvari zaposlenici educirati više i prihvatiti neke nove tehnologije, neke nove načine rješavanja. Tako da u stvari, ajmo reći u financijskoj industriji pogotovo, bilo kakav rad na računalu ili rad sa računalom. Ima li nešto što bi kod sebe onda htjela da već prema možda nečemu gledaš? Pa eto. Ili ovako, šta bi ti bilo, misliš da bi bilo jako korisno za razvoj u budućnosti? Pa pošto se mi bavimo isto, znači data science-om, kažem jednostavno pratiti te trendove u industriji, pratiti neke nove tehnike razvoja modela. Naprimjer, sad su trenutno popularni large language modeli, kao što je kolega rekao, pa eto, probati se možda u tom stilu educirati, jer je to opet područje gdje nemamo puno stručnjaka, pa možda se ići tu usavršiti i biti dobar. Kažem, jednostavno pratiti šta današnje vrijeme nudi i šta treba se znati. Šta se traži i da se to prepozna i kreneš učiti ono potražnje. I pripremati se na vrijeme. Da. Hvala vam puno na razgovoru i do neke druge prilike. Može. Hvala. Hvala.